ja sam već tamo kao djevojčica od 10-11 godina bila sigurna da ću studirati arhitekturu. I zaista sam studirala arhitekturu, čak što više završila sam i u druga u generaciji. Studij arhitekture je dosta naporan, dosta zahtjevan i kad malo pogledate sastav je otprilike 90% djevojaka, 10% je mladića, odnosno muških. A kad gledate iza toga, vodeći arhitekti u svijetu su muškarci. Ja se sjećam iz svoje rane mladosti da je moj otac, koji imao dobro mišljenje o meni, mi je na početku mojeg uopće razmišljanja o javnom angažmanu bilo kakve vrste rekao: ti moraš biti svjesna da je današnje društvo takvo da ti kao žena moraš biti barem dvostruko bolja od svojih muških kolega da bi postigla iste rezultate. Ono što me osobno dosta zabrinulo je kad sam svojevremeno čula da se o meni kao ženi, a i o nekim mojim kolegicama koje su u politici, u takozvanom muškom političkom društvu, vrlo ružno govori i u stvari se izmišljaju određene priče koje su direktno vezane uz naš spol, uz naš izgled. To me izuzetno povrijedilo, čula sam to naravno iz druge ruke, ali sasvim pouzdano da je to tako. I upravo zbog takvog stava je moj otac bio jako zabrinut i protiv toga da se ja bavim politikom, misleći da je to jedno okruženje koje apsolutno diskriminira žene. Djevojke se zaista u svijetu arhitekture malo osjećaju loše. Ja kad s njima razgovaram, onda one uvijek kažu mi radimo, a dečki pokazuju to što mi radimo. Imate osjećaj zapravo da žene ostaju u onom dijelu gdje se traži rad, gdje se traži organiziranost, da one drže i u arhitekturi, ja bih rekla, 4 ugla ureda, a muškarci su ti koji dobivaju svjetla pozornice. I onda se ko žena osjećate malo zakinuto i imate osjećaj da niste dovoljno niste vrijedni. U stvari se izmišljaju određene priče koje su direktno vezane uz naš spol, uz naš izgled, uz neka naša znanja, odnosno neznanja po muškoj percepciji, kako to oni obično komentiraju, i priču koja u stvari ide direktno na žensku osobnost. Na neki način kao žena i kad ste u većini naviknete na to da imate poziciju manjine i da se za to da se čuje vaš glas, da se uvaži vaš argument, morate izboriti i morate govoriti nešto što je suvislo i artikulirano. Međutim, kad je vidio nakon nekog vremena da sam ja ipak uspjela u tim uvjetima preživjeti i nešto napraviti i založiti se za neke stavove, a ne samo plivati i plutati na vrhu vode, onda je smatrao da je dobro upravo zato što jesam žena i zato što sam u stanju artikulirati neke političke pa i svjetonazorske pozicije da u hrvatskoj politici ostanem.